Hvaljen Isus i Marija, ovo je samo teorija. Ništa nije dokazano, mi ćemo vam predstaviti, a vi sami procijenite. No potkrijepit ćemo nekim podacima koje smo do sada otkrali. Imam samo jednu ovu sliku jer nisam znao da će mi ovo zatrebati. Kada se dogodio potres u Turskoj, slikao sam formaciju oblaka koje sam pronašao na društvenim mrežama. Možemo na neki način reći da je ovo kao tornado. Kao neka spiralna vrsta oblaka. Nakon toga jučer kada sam gledao oblake, primijetio sam u Hrvatskoj ovo. Već sam par puta pregledavao tu stranicu, pa možemo reći čak mjesecima unazad. Ovo je prvi puta da sam ikad vidio ovakvu formaciju. Da li je to povezano sa Turskom, ne znamo. No znamo da je prošli tjedan bio potres na tom podneblju magnitude 5. Sada sam gledao stručnjaka koji voli prognozirati potrese i koji se privatno s time bavi već 10 godina ima naravno program preko kojeg upisuje podatke potresa, ostalih informacija i onda to računa, kalkulira gdje bi mogao biti idući potres. On je naime najavio da će Hrvatsku opet posjetiti potres. Magnitude otprilike 5. No prošli puta kad je najavio magnitudu 6 u Turskoj, došla je magnituda 7. Tako da možemo reći da je on dosta vjerodostojan po tom pitanju. Kada će otprilike doći ne znamo. Može biti za 5 dana, može biti za tjedan dana može biti duže. No svakako najavio je da potres ide prema Hrvatskoj i Italiji. Naravno ovo nije ni pošto nikako širenje panike ili straha, nego samo poziv na molitvu. Daj Bože da smo promašili i da nam svi napišu da smo naravno napravili krivi video i mi smo najsretniji na svijetu, da se ništa ne dogodi. No ako se ovo dogodi, molimo vas da čitate upute na internetu šta radite u trenutku potresa vidim u par videa na YouTube -u, ljudi koji su bili spremni kako su spasili sebe i svoje obitelji. Stoga dobro je znat nekoliko savjeta kako najbrže izaći na izlaz, kako se sigurno sakriti ispod stola. A nadalje, molite se Isusu Kristu da vas sačuva i zaštiti. Imamo brojne molitve koje čuvaju od potresa. A imamo i brojne molitve koje nas čuvaju u trenutku ako potres dođe. Dobro je na papirić napisati Isuse Gospo Čuvajte nas od potresa i taj papirić negdje zalijepiti na zidu u kući. Također ćemo staviti u komentare molitvu koju je Isus dao protiv potresa, pa vas molimo da to pogledate. Evo ponavljam, nije ovo nikako širenje panika straha, može se desiti opet i neki blaži potres, no vidimo po najavama, najavama poruka Isusa i Gospeda će dolaziti teži potresi diljem svijeta i dobro je biti spreman na to. Dobro je biti budan jer postoje ljudi, stručnjaci, to jest čak i privatnici koji su to najavili, koji su to jasno vidjeli bez da su imali neke osobne kontakte, dodire sa vrstama ukazanja sa Isusom i Gospom. S druge strane imamo one koji imaju takva vrsta ukazanja kojim Isus i Gospa jasno govore da jesmo posljednjim vremenima i da dolaze razne stvari. Ne možemo više biti slijepi i gluhi, govoriti da to nije istina. A ne možemo se ni uzdati u ljude koji su na vladama ali važnim pozicijama. Vidimo i nakon ovog potresa što se dogodio u Petrinji i Zagrebu, što se točno obnovili. Nećemo ni pošto da ih osuđujemo, nego vam samo hoću reći, ma ne možemo se uzdati u čovjeka. Moramo se uzdati u Boga i moramo pogledati sebe prve ogledalo, a ne njih. Ne one na vladi, ne one u crkvi, nego sebe ogledalo. Otpali smo kao narod i to je jasno kao dan. Abortus i ostali grijesi koji su se na žalost, kako kažu, popili do neba moramo sebe krenuti popravljati. Jer vidimo jasno kao dan da mnogi unutar izvan crkve, unutar izvan vlade, tumače i stavljaju Boga sebi kako njima paše. Ne govorim ovo ni, pošto za osudu, nego za veliki poziv za molitvu. Govorim krenimo od sebe, molimo se, popravljamo se. Nemojte stalno prilagoditi Boga sebi, vadi citati iz Biblije kako vama paše, nego napokon krenite živjeti Boga, nemojmo sebi prilagoditi Boga, nego hajdemo se napokon prilagoditi mi Bogu. Hajdemo napokon mi se poniziti kao narod i reći da, potrebna je molitva, jer vidimo da živimo u zadnjim vremenima. Vidimo da ne idemo na dobrom putu. Da to je dokazala ova bolest koja nas je zaključala prije go dvije godine u kućama. Onda sukob ovih dviju naroda koji se može raširiti na cijeli svijet. Sada potres koji je odneo 40-50 tisuća života. Da koliko još poruka treba doći, koliko još znakova vremena treba doći, da bi narod tvrde šije napokon progledao. Molimo za Vladu, molimo za crku, molimo i za nas i za naše spasenje. Molimo i vapimo Bogu kao što je činio izraelski narod davno u Starom Zavjetu i Bog je uvijek došao u izbavi ih. Molimo također da Bog na vlast stavi ljude koji vole Boga, koji žive Isusovu čistoću, ljubav, vjeru, njegove zapovjedi, koji žele raditi za dobrobit naroda, a ne za tajno uništenje naroda. Ne tvrdimo ni pošto da ovi to rade, ali vi sami vidite jel vam bolje ili teže u državi, jel vam bolje ili teže općenito u životu. Ne treba vam nitko govoriti šta da radite, vi sami to najbolje vidite. Evo, mi smo ovaj video podijelili kao teoriju i kao savjeti. Ponavljam, daj Bože da promašimo i daj Bože da se apsolutno ništa ne dogodi. Ali ako se dogodi, budite u molitvi. Recite, vapite Isusu, pomozi nam, Isuse, čuvaj nas. No nemojmo uvijek čekati zadnji tren da vapimo. Već danas spadnimo na koljena svi skupa i recimo Isuse i Gospo, pomozite nam, volimo vas, obratite hrvatski narod i čitav svijet. Spasite nas, spasite, obratite jedne griješnike. I vjerujemo da Bog postoji, Tražeći toliko dokaza o Bogu našao sam ih na tisuće. No danas nažalost na TV-u ne vladaju Zlatko sudac, Don Damir, Frajvo Pavić, ne vladaju James manjaka ali oni koji govore o Bogu, koji šire Isusovu vijest, vlada blud nasilje, porografija, sapunice, filmovi, vijesti. Stvari koje uopće nemaju veze s Bogom. Zaključali smo Boga u prostorije, a on bi trebao biti svugdje u našim srcima. Stoga uvedimo Boga svugdje u sport, kulturu, vijest, obrazovanje, politiku, svugdje školstvo, svugdje gdje je potreba, na ponajprije naše živote. I onda kad počnemo živjeti Boga, a ne prilagođavati sebi Boga kako nama paše, ovaj sjećan napokon biti spašen. Ako ne, onda će zaista doći vatra čišćenja, a će samo oni koji vjeruju i žive Boga. Ovo su bili, kao što smo rekli, Nju svijesti plus savjeti vjerski, stoga molite se Duhu Svetom za vodstvo i sve odluke koje radite u životu. Oprostite ako smo ikog povrijedili svojim videom, mi vam se duboko ispričavamo. Boži gospodin blagoslov želimo.